mlada osoba uključena sam u rad udruga mladih i udruge koje djeluju za mlade i kao tako ispunjavam kvalitetno svoje slobodno vrijeme, stječem nova poznanstva, družim se i razvijam svoje osobno znanje i vještine. Aktivnim uključenjem u zajednicu ispunjavam slobodno vrijeme na koristan i zabavan način, stječem nova poznanstva i uvijek nešto naučim što mi je korisno za sadašnjost i za budućnost. Kao mlada osoba učlanio sam se u udrugu da budem koristan onoliko koliko mogu. Imam puno slobodnog vremena. Provodim vrijeme sa dobrim ljudima koji mi puno znače. I družim se i na kraju krajeva bolje se osjećam. Članica sam Savjeta mladih pa aktivno sudjelujem u razvoju politika za mlade kao što je gradski program za mlade koji za cilj ima unaprijediti položaj mladih i njihovu potpuno društvenu integraciju. Ja sam počeo volontirati čisto iz razloga da vidim što je to uopće volontiranje. No kad sam vidio koliko doprinosim samom sebi i društvu u kojem živim, odlučio sam to nastaviti i u svojoj daljoj budućnosti. Kao mlada osoba uključena u razne projekte i udruge na području Krapinsko-zagorske županije osjećam se korisno i ispunjeno. Volim pomagati drugima i stjecati nova znanja i vještine. Na području županije postoje mnogobrojne udruge mladih i za mlade koje se zapravo svi mladi mogu uključiti i aktivno sudjelovati, odnosno aktivno ispuniti svoje slobodno vrijeme. Takvim aktivnim ispunjenjem slobodnog vremena razvijaju sebe i svoje kompetencije i vještine. Volontiranje je ulaganje vlastitog vremena, truda, znanja i vještine da bi se pomoglo aktivnostima onima kojima je potrebno, vašim susjedima, prijateljima te pomaganje zajednici u cjelini. Volontiranje te može obogatiti kao čovjeka i kao osobu, može se puno toga naučiti od onih kojima pomažemo, zato se pridruži i ti i volontiraj.